šarenilo ponude ovog vikenda u Petrinji. Na drugom po redu sajmu razvojne suradnje našlo se za svakoga ponešto. Od proizvoda i projekata zadruga i udruga do zdrave hrane s malih gospodarstava. Od graha, bijeloga luka, bilo bi i crvenoga više, ali nam je poplava uništila neke usjeve i neke poljoprivredne te naše, kaj smo htjeli još imati. Krumpira nema, evo, uglavnom imamo bijeloga luka, ljute paprike. Tako, šta je uspjelo, uspjelo je, šta nije, pojela voda. Ja sam ostala bez posla u jednom trenutku i onda smo rekli idemo nešto raditi, imamo, tata i mama su mi tamo, i rekao idemo se nečim baviti. I onda smo tako krenuli, ušli u pčele, ušli u aroni, ušli u sve, onda sam ja opet dobila posao. E sad mi je to usputno moralo biti, jer ne mogu živjeti od ovog istrinu. Mi imamo štandi pred kućom dolje u selu, lijepo se prode dolje, puno ljudi prolazi dolje cestom prema dvoru, tako da, evo, trudimo se. Potrudili su se i mali zadrugari iz dviju škola iz okolice Petrinje. Spojili su kreativu i sajamski nastup, ne bili uz ostalo sakupili novac za izlet. Trudim se ih potaknuti jer današnja djeca puno se bave aktivnostima na mobitelu, a u školi imamo izvannastavne aktivnosti, praktiku vještina, nešto slično domaćinstvu gdje izrađujemo meleme, narukvice, nakite, onda imamo učeničku zadrugu, isto tako koje radimo razne kreativne predmete. Organizatori događanja iz zaklade Solidarna i partneri iz Srpskog narodnog vijeća, lokalnih vlasti i turističke zajednice nadaju se da će sajam u Petrinji postati tradicionalan. Imamo više od 50 izlagača sa lokalnog područja, ali također i iz drugih županija. Naših gostujućih izlagača, cilj nam je umrežiti, povezati i da svi zajedno nauče nešto novo jedni od drugih. Danas je prilika da Banija pokaže svoju široku dušu, da pokaže da potresom ovdje život nije stao, da ovdje netko živi, da ovdje netko radi, da ovdje netko proizvodi i da tim svojim proizvodima čuva tradiciju i identitet svog zavičaja. Zalogaja i zdravica za posjetitelje nije manjkalo, kao ni priča i dijela zlatnih ruku članica lokalnih ženskih udruga i njihovih gošći iz Vukovarsko-srijemske županije. I zadovoljstvo nam je čast predstaviti i rad naših organizacija, odnosno udruženja i sve ono što mi radimo u toku proteklih godinu dana. Ono što je vrlo zanimljivo za naš štand, koji slobodno se usudim reći najposjećeniji danas, nalaze se prekrasni kreativni radovi koji su nastali na svim našim kreativnim radionicama. Isto tako predstavili smo se sa hranom i sa pićem, odnosno sa svim onim što je karakteristično za područje sa kojeg mi dolazimo.